U jednom od prethodnih znanstvenutaka već smo pričali o ljudskoj očaranosti planetom Marsom. Jednima je on bio simbol boga rata i uništenja, dok je za druge on bio dom umiruće civilizacije koja se izgradnjom kanala za navodnjavanje bori za život i koja zavidnim pogledom promatra Zemlju. No lako je zabavljati se u nedostatku boljeg pogleda na planet. A prvi pogled izbliza pruža nam svemirska sonda Mariner 4, ali ne na način na koji smo možda očekivali. Nekoliko tjedana prije lansiranja Marinera 4, na put je poslana njezina blizanka, prikladno nazvana Mariner 3. Međutim, zbog tehničkih poteškoća, sonda se gasi nedugo nakon lansiranja. Tako je Mariner 4 dospjela u prvi plan. Lansiranje prolazi bez problema, a putovanje bez većih iznenađenja. Snimač podataka na letjelici je rezervni uređaj, koji prvotno nije planiran za let, a neka očitanja ukazuju na potencijalne probleme s uređajem. Kako se snimke prvo pohranjuju na magnetsku vrpcu, a tek potom postepeno šalju prema Zemlji, problemi sa snimačem vidjeli bi se i na pristiglim snimkama. U najgorem slučaju, snimke bi bile uništene. Snimke na Zemlju stižu u obliku brojčanih podataka. Svaki dijelić snimke, odnosno piksel, obilježen je vrijednošću koja govori o njegovom položaju u odnosu na druge piksele, kao i njegovoj svjetlini. Računalnom obradom tih podataka, gdje se svaki piksel postavlja na svoje mjesto i sukladno svoje vrijednosti oboja, dobivamo slikovni prikaz. Jedini je problem što je NASInim računalima iz 1960-ih potrebno nekoliko sati za obradu jedne snimke. Nekoliko sati u kojih pristigli podaci mogu sadržavati prve snimke Marsa izbliza ili samo šum pokvarenog uređaja. Znanstvenicima i inženjerima koji su radili na misiji nije bilo do pukog čekanja, pogotovo nakon gubitka Mariner 3, pa su odlučili preduhitriti NASIna računala. Sirove brojčane podatke ispisuju na trake, te ih postavljaju na zid jednu do druge, tako da položaj brojeva odgovaraju položaju piksela na snimci. Kada su brojevi bili pravilno raspoređeni, inženjeri su ih prebojili pastelama kupljenim u obližnjoj trgovini. NASIn odjel za odnose s javnošću nije bio oduševljen što bi novinari, a time i šira javnost, kao prvu snimku s Marsa mogli vidjeti uradi sam verziju umjesto prave snimke planeta, pa su pomičnim zidom pokušali sakriti čitavu strku od novinara. No, kako to obično biva, znatiželja je prevladala. Na kraju je ispalo kako snimač radi bez greške, a evo i usporedbe slike sa obrađenom snimkom. Slika je vodoravno razvučena zbog širine trake na kojoj su ispisani brojevi. Na njoj je prikazan rub planeta. Svjetlije boje na gornjoj polovici prikazuju Mars, dok tamnije boje u donjoj polovici prikazuju svemir u pozadini. Narančaste nijanse ocrtavaju oblake i površinske detalje. Međutim, rekli smo da sirovi podaci sadrže samo položaj piksela i njegovu svjetlinu. Odakle onda boja? Dan Goods, grafički dizajner iz NASA, došao je do odgovora na to pitanje kroz razgovor s Richardom Grahamom, jednim od inženjera zaslužnih za nastanak slike. Dan Goods piše: iako je koristio smeđe crvenu kombinaciju boja, ideja da je Mars crven nije mu pala na pamet pri izboru boja. Zapravo je tražio boje koje su najbolje predstavljale nijanse sive, jer su to bile jedine informacije koje su mogli dobiti. Nevjerojatno je koliko je njegova kombinacija boja bliska stvarnim bojama Marsa, kao da su doslovno preuzete iz današnjih snimaka planeta. Vidio sam i neke druge kombinacije boja koje je isprobavao. Mars je mogao biti zelen ili ljubičast. Na kraju, Mars nije ni zelen, ni ljubičast, a ispalo je da nema niti kanala, kao niti civilizacije koja bi ih gradila. Maštanje znači da nas nešto zanima. A kad nas nešto jako zanima i kad smo otvoreni potrazi za odgovorima, ma koliko potraga bila teška, rezultati mogu biti sjajni. Na samom početku prvog poglavlja Kozmosa, Carl Sagan piše: mašta će nas često odvoditi do svjetova kojih nikada nije bilo, ali bez nje nikamo ne bismo stigli. Dakle, ljudi, maštajte i gledajte znanstvenutak. Ako vam se ovo sviđa, pretplatite se na kanal, jer bit će još. Da neke druge priče.